Računa platiti, dakle, to nikad zaboraviti, ali kaj čuvati u svakom slučaju, i Prigorci su, kao što si rekao, istočno, ali dolje malo ispod su Moslavci, i tamo sam jučer popodne bio u Voloderu na danima Pina i Berbe, to je zadnje kajkavsko selo, vjerojatno prema Kutini, i to je bilo opet duhovno napajajuće i predivno slušati kako se taj govor, koji to stvari jezik, to nije govor, kako se gubi, ali ga ipak drže, zubima se drže za njega, kao za stol, kao za stolnjak, i ne daju da ode. I to je, često se koristi riječ identitet. To ste vi, to smo mi. Ja nisam iz kajkavske kuće, moji roditelji nisu tako govorili u mladosti, govorili su štokavski, nešto čakavski, ali kajkavski sam naučio u životu. I bez toga Hrvatska naprosto nije ono što želimo da bude. Vi ovdje ste manje čuvari prostora koji hrvatski ljudi napuštaju, hrvatski građani, i sele se u gradove, što je manji problem, a nije da nije problem, a više van zemlje, što je veći problem. Vi ste čuvari načina života, ljepote zavičaja i onih horizonata i pogleda kad kreneš posebno iz Križevaca onim platovom prema Kalniku, i kad se pred tobom pokaže Kalnik, i kad gledaš posebno u projektno poslijepodne to zelenilo, tu idilu, tu Arkadiju hrvatske provincije u najboljem smislu njezine riječi, tu se dižu Gorice, planine, tu je Kalnik, tu su mnogi stažirali, među njima i prvi hrvatski predsjednik kao partizanski komesar, a kasnije disident i hrvatski predsjednik. Sve su to malena mjesta srca naša. Drugo je lijepa nadgradnja, Europska unija je lijepa nadgradnja, NATO je lijepa, manje više lijepa nadgradnja, mislim koliko strana vojska može biti lijepa nadgradnja, ali treba što, ne do Bog da zatreba. Međutim, ovdje se gradi sudbina, ovdje se donose odluke, o tim odlukama ovisi hoće li ovo biti sretno društvo, hoće li iz njega ljudi odlaziti, hoće li potpuno početi odlaziti, jer Gornja Rijeka, Kalnik i ova mjesta u blizini su naprosto hrvatska koljevka, ne znam kako bi to rekao, korijen. Ima jedna treća bolja reč, da se trenutno ne mogu sjetiti, jedna metafora koja govori šta to u stvari je. Deru danas deru vola, u stvari pozvali su me dan ranije, a danas peku vola, ne. Tako da na povratku, a ne, mislim da će ga već pojest, ne. Mori mi to od jučer, vi ne pećete vola. Želim vam, dakle, sreće i zdravlja, da se dobro slažete, da pokušate zatomiti nekakve političke razlike, mada mi se čini da to ovdje nije toliko izraženo. I u stvari ta fešta je jučer u Voloderu, evo, to je općina koja vam nije tu ni susjedna i nemate možda nikakve veze s njima. I ono, baš bila jedna mala, onako, vikend oda radosti hrvatske provincije, onih rudnih čestica kajkavštine, mada je ono što slijedi nakon nje prema istoku je također naša domovina, također Hrvatska, također naš svijet, naš narod. Ali kaj, kaj i zbog niza faktora i veličine grada Zagreba, kaj će preživjeti i nemojte ga nikad zaboraviti, ali nemojte zaboraviti i druge stvari, važno su. Hvala još jednom, sretan blagdan, male gospode, vaše zaštitnice, i stojite zdravo, živimo.